Mlitava i anemična politika, dakle, daje svoje rezultate. Opuštali smo Mađarskoj, predali smo Sisačku rafineriju, isporučili hrvatsku naftu u Mađarsku kako bismo dobili zeleno svjetlo od Mađara za Schengen i OECD i onda naiđemo na ovakve poteškoće. Dakle, da smo se postavljali puno čvršće, puno suverenije i rezultati bi bili bolji, a još uvijek bismo imali i Sisačku rafineriju i hrvatska nafta bi se obrađivala u Hrvatskoj. To je moj komentar na ovu najavu austrijske blokade. Što će u konačnici biti, to ne mogu znati. Neću se sigurno radovati zbog tih poteškoća koje ima Hrvatska na putu u Schengen, ali kao što sam rekao, to je posljedica te mlitave politike. A ostavim se sad od ne sjetila, zapravo prvi put sad čujem njihovo protivljenje, što je pomalo pozitivno? Pa uvijek se čeka zadnji trenutak. Pa uvijek se čeka zadnji trenutak. Kada smo mi govorili, kada je bilo pitanje ulaska Švedske i Finske u NATO, kada smo govorili da sve suverene države u ključnim trenucima prije glasovanja potegnu neko svoje nacionalno pitanje kako bi ostvarili svoje nacionalne interese, u Hrvatskoj su se čudili kako to. Tako, lijepo. U Austriji je sigurno, pa uvijek su, kada dođu izbori, uvijek su pitanja, neka nacionalna pitanja koja se potenciraju. Imamo i pitanje ilegalnih migracija i svega onoga što opterećuje politički život svake države, pa tako i Austrije.